Cijenjena braćo i sestre, Islam nas poziva i svakom svojom odredbom upućuje na okupljanje, druženje, zajedničko obavljanje poslova i vođenje računa o interesima drugih ljudi na isti način kao što vodimo računa o svojim osobnim interesima. Tako je 5 puta dnevno naređen džemat, a džuma i bajrami se ne mogu obaviti na drugi način osim u džematu. To govori o vrijednostima zajedničkog obavljanja dnevnih namaza, džume i bajrama. Kroz obvezu džemata ukazano je na važnost zajedničkog obavljanja općih poslova, značaj susretanja ljudi i njihove međusobne komunikacije, jer se samo kroz susrete i dogovore mogu razmatrati zajednička životna pitanja i rješavati problemi te donositi odluke od vitalnog interesa. Drevno je pravilo da pozdravi i susreti doprinose zbližavanju ljudi. Kur'an upućuje na koegzistenciju, zbližavanje, okupljanje i međusobno dogovaranje. S druge strane, Kur'an nalaže zaobilaženje svih stvari koje stvaraju nesporazume i zategnute odnose. Muhammed Aleyhisselam je brojnim izrekama, a još više svojom praksom, svakodnevno pokazivao da je oslanjanje čovjeka na čovjeka, brata na brata i povezivanje društvenih jedinki osnova stabilnog življenja. On takve odnose uspoređuje sa dijelovima zgrade koji se međusobno dopunjuju i čine savršenu i čvrstu cjelinu. Takvi odnosi, čvrsti i stabilni, imaju vrijednost i daju dobre rezultate. El muslimu lil muslimi kal bunjani yashuddu ba'daha ba'dan. Ostvarivanje svojih želja na račun prava i udobnosti drugih je nehumano, neetički i neljudski. Nažalost, ljudi se sve teže dogovaraju, na opravdane prigovore odgovaraju teškim optužbama, na molbu, odbijanjem itd. Različitost rasa, jezika, narodnosti, vjera i ideologija ne treba biti razlogom razdvajanja, mržnje i sukoba. Kako nam bilježi povijest Islama, ni veza dina vjere Islama među muslimanima često nije bila dovoljna da bi ih potakla na dogovor. Sukoba je bilo bezbroj, danas ih ima još više, mada je u Islamu dogovor imperativno naređen. A kršenje ovih principa vodi izravnom rušenju vjere. Bilo kakav sukob i uskogrudnost ne može imati opravdanje ako postoje i najmanje šanse za dogovor. Održavanje tradicije natjecanja učača Kur'ana u našem centru, na kojem se okupe učači i njihovi pratitelji iz brojnih zemalja, hvale je vrijedan poduhvat naše zajednice, jer upravo Kur'an u mnogobrojnim ajetima ukazuje na tu jedinstvenu šansu života u koloritu brojni različitosti, naglašavajući da i različitosti trebaju biti razlogom za okupljanje, sporazumijevanje, razmjenu iskustava, upoznavanje i dogovaranje. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo i na narode i plemena dijelimo da biste se upoznali." Najugledniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Allah dželešanuhu uistinu sve zna i nije mu ništa sakriveno. Ovaj ajet gdje i narode i plemena dijelimo da biste se upoznali, sufije tumače da biste se prepoznali, jer vjerničke duše se prepoznaju kada se nađu zajedno. Na drugoj strani, sumnjičenja, podvaljivanja, optuživanja, prisvajanja prava drugoga itd. vode mržnji i sukobu, što je po učenju Islama grije u širem smislu te riječi. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja, neka sumnjičenja su zaista grije. I ne uhodite jedni druge i ne ogovarajte jedni druge. Draga braćo, ljudska zajednica nije ništa drugo doli jedan veliki organizam, a susret nekoliko milijuna ljudi
iz različitih krajeva svijeta na jednom mjestu na hađu, različitih rasa, jezika, narodnosti i običaja, razlogom je da se ljudi najiskrenije obrate jedni drugima, da izraze svoje međusobno poštovanje, razumijevanje i ljubav. Različitosti ih u tome neće spriječiti. Tu se govori više očima, smiješkom, gestikulacijom ruku i srcem, a manje jezikom. Nepoznavanje jezika neće biti preprekom za sporazumijevanje. To neće niti smije umanjiti ugođaj susreta. U tome leži jedna velika pouka. Hadžije iz svega ovoga trebaju uzeti pouku, steći što više saznanja i njima se okoristiti do maksimuma. Zbog toga onaj koji poslije hadža ne postane boljim i čestitijim vjernikom nije došao do stvarnog stupnja spoznaje ove dužnosti ili je pristupio obavljanju ove dužnosti iz drugih pobuda. To je Fevzi Mostarac u svom Bulbulistanu istakao opisujući susret u haremu Kjabe sa hodočasnikom koji se nije ponašao na način kako dolikuje tom časnom mjestu, pa se u čudu upitao: zašto nisi prije nego si došao Kjabi izgradio Kjabu u svome srcu? Ljudi se više puta razočaraju u hodočasnike hadžije koji u sebi ne nose dosljedno poruke hadža. Očekivali su od njih temeljni preobražaj, a on je izostao. Zato ne zaboravimo da se od hadžije očekuje punina islamskog života, ljepota i dobrota najvećih stupnjeva. Hadž ih treba promijeniti, a njegov nur treba osvijetliti njihov put i osmisliti njihovu svakodnevicu. Braćo i sestre, sutra će biti 8. godišnjica kako na Ahiret ispratismo našeg prvog predsjednika Rahmetli Alije Izetbegovića, kao što smo čuli prije džume namaza od našeg uvaženog muftije. Riječ je o osobi koja je u islamu uvijek tragala za univerzalnim vrijednostima koje ne razdvajaju, nego spajaju ljude. O osobi koja je vjerovala da služeći islamu i muslimanima istovremeno služi svim ljudima dobre volje. A od njega smo svi mogli učiti. Poslušajte samo kojim se riječima rahmetli predsjednik obraća hadžijama, borcima na hadžu u maju 1994. godine. Citiram: bio sam nekoliko puta u Meki, obavio umru i imao priliku vidjeti Kjabu. Ali ovo je drugačiji, poseban doživljaj. Počašćen sam što se nalazim ovdje sa vama i osjećam se nekako manjim od svakoga od vas, jer sam za razliku od mnogih ostao čitav u ovom ratu. Mogao sam biti ranjen, jer sam svo vrijeme proveo u Sarajevu, nisam se puno ni krio. Svakodnevno sam od kuće dolazio do posla i vraćao se s posla kući. Bilo je dana kada je na Sarajevo padalo i po 2000 granata, ali eto, ostao sam čitav. Neki od vas nisu. Ja se osjećam manjim od svakog od vas ovdje koji je ostao bez ruke, noge, oka. A što reći o hadžu? Ja ću samo nekoliko misli. Hadž je prije svega sjećanje. Imat ćete priliku posjetiti Kjabu, obavit ćete saj. Saj je uspomena na Hadžeru i njezina sina Ismaila. To je dakle sjećanje, a sjećanje je ono što dijeli civilizirane i kulturne narode od nekulturnih i urođenika. Kulturni narodi imaju uspomene koji se sjećaju, neće da zaborave. Imaju ono što se zove historija. Jedna od farzova hadža je ihram, oblačenje dva komada bijelog platna koji i mi danas imamo na sebi. Oblačenje u ihrame ja vidim kao podsjećanje ljudi da su svi nastali od jednog čovjeka i žene, da se sjete svoga porijekla i da se podsjete da bi svi mogli biti jednaki. Jer u hadžu se doista ne razlikuje kralj od prosjaka. Svi su jednako odjeveni i svi su bosi. To je možda neostvareni san ljudi o jednakosti. Drugo tumačenje ihrama može biti ono o njegovu kraju, kao prvo o njegovu početku. Kada sam jučer obukao ihram, najednom sam se sjetio
da ću tako jednog dana pruženih ruku niza se poći pred Boga samo sa svojim djelima, dobrim i lošim. Stoga bih želio da ovaj hadž mnogim od vas bude poticaj da razmišljamo i da se malo više vratimo vjeri. Razmišljajte i znajte da vjera nije složena. Ona je jednostavna. Sve velike istine su jednostavne i razumljive svim ljudima. One ne traže veliko znanje i škole, nego čisto srce i volju. Pošto sam među vama, borcima, podsjetio bih vas i na još jednu kuransku poruku. To je ona o borbi. Osvjedočili smo se u posljednje 2 godine da se bez borbe ne može opstati. Čitav život je borba. Mi, ako Bog da, nastavljamo našu borbu za Bosnu, za naš narod, jer narod bez države je kao porodica bez krova nad glavom. I imat ćemo državu za koju je jedno sigurno, u njoj će se islam poštovati. Svima nama želim da nam hadž bude kabul i da se zdravo i sretno vratite u domovinu. Neka je rahmet našem predsjedniku i svim bosanskim gazijama i šehidima. Draga braćo, rahmetli Alija Izetbegović je bio čovjek koji je tvrdio da ono što mi nazivamo Bosnom nije samo parče zemlje na Balkanu. Za mnoge od nas Bosna je ideja. To je vjera da ljudi različitih religija, nacija i kulturnih tradicija mogu živjeti zajedno, često je isticao. Nažalost, još uvijek mnogo oni koji na neprihvatljiv i uvredljiv način govore o Bošnjacima i budućnosti Bosne i Hercegovine. Posljednje uvredljive izjave u kojima proizvoljno tvrdi da su se Bošnjaci proglasili narodom 1993. godine i da ne mogu izgraditi vlastiti identitet ako ne unište identitet drugih konstitutivnih naroda, vrhunac su neodgovornog javnog istupanja predsjednika manjeg BH entiteta koje su inicirale i odgovor člana predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodina Bakira Izetbegovića. I to kakav odgovor? Rijetko viđen. Stoga smo nekih 300-tinjak primjeraka smo umnožili, pa na izlasku cjelokupan tekst pisma možete naći, dakle, na izlazu iz džamije. Molim Allaha dželle šanuhu da nam pomogne na njegovom putu.